Soko, vraća Perčo, da ja snimim malo ovako. Koliko vaga? 6, 80, 90, do 7. 11 borbi, 11 pobjeda. 11 borbi, 11 pobjeda. Pusti ga malo, pusti ga malo. Koliko je star Pirčo? Koliko je star? U aprilu 5 godina. 27. aprila je 5 godina. Ja pogođen nigdje peč. Evo došao je Hamza. Gdje si Davude, prijet? Gdje su borac? Gdje si Enzo? Ja to ti uživo snimaš, ha? Kana? To samo šteliš. Gdje ti Mideru tu on to zna, razumije, sam će okrenuti to kako treba. Snimamo, snimamo. Sokola obraćuje Perša. Thank you.
Kobra, Misa, Keleštura, Čučo. Navijamo! Thank you.